Nakon svečanog otvaranja u Slavonskom Brodu, 22. prodajni centar Pevec otvorio je svoja vrata u Sisku. Na gotovo 3600 četvornih metara, na policama prvog hrvatskog trgovačkog lanca, u svakodnevnoj ponudi stanovnicima Sisačko-moslavačke županije, bit će dostupno više desetaka tisuća raznih artikala. Mi smo sigurni da sve ovo što nudimo, nekih 30, između 35 i 40 tisuća artikala u ovom centru imamo po najpovoljnijim cijenama u gradu Sisku. Mislim da to krajnjem potrošaču puno znači, mislim da su ljudi zadovoljni, sretni, da imaju osmijeh kad kupuju u Pevecu, pogotovo kad to sve dobiju na 24 rate bez kamata i troškova. U novom prodajnom centru zaposleno je 45 djelatnika, čime se broj zaposlenih u Pevecu povećao na više od 1500. Pevec danas ima 1596 sretnih, ja bih rekao, djelatnika, tako da s ovih 45 novih u Sisku mislim da smo dali ne samo tih 45 novih radnih mjesta, nego da smo i našim vjernim potrošačima, građanima Siska, dali mogućnost da kupuju povoljnije. Novi posao vratio je osmijeh na lice Ljiljani Carević, jednoj od novozaposlenih. Lijepo je raditi sa ljudima, sa kupcima, razgovarati, oduševljeni smo, svi skupa. Evo, zašto baš Pevec, zašto se baš odabrali ovdje raditi? Pa Pevec je Pevec, zato što je ovoga, velika je ovoga trgovina, velik izbor, centar je ogroman, protok ljudi velik. Šarolikoj ponudi Sišćani nisu mogli odoljeti. Na sam dan otvorenja većina ih je pohitala prema centru. Tražilo se parkirno mjesto više. Veliki red bio je i na blagajni. Neki su već obavili svoj prvi shopping. Pa ja volim kod Pevca uvijek ići. A čujte, cijene su, pa ne znam, cijene su relativno podjednake ovoga. Pristupačne su. Da, samo ovdje ovoga je povoljnije jer je na 24 rate. Kupovao se i proizvod dizajn ambalaže Samopev, koji je osvojio prestižnu brončanu nagradu na najvećem svjetskom natjecanju u dizajnu. Pa za sad što smo pogledali dobre su cijene, najviše bijelu tehniku gledamo, tada najjeftinije, za sad. Evo našli ste nešto i za sebe, što ste to kupili? Farbu, za krećenje. Vrijeme prije zime, moramo prije grijanja, moramo malo prekrećiti. Evo, znate li da upravo ova marka Samopev je dobila i nagradu? Da, nismo znali, ali ćemo probati pa ćemo vidjeti kako je. Za probu će valjda biti dobro. Kupce su na dan otvorenja dočekala mnogobrojna iznenađenja, prigodne nagrade te posebne akcijske cijene na više od 800 proizvoda. Imat ćemo svaka dva tjedna nove akcijske cijene. Moram istaknuti da za sve kupovine iznad 1500 kuna osiguravamo besplatan prijevoz, što je jako bitno na području grada Siska. Osim brojnih građana, na otvorenju su bili i visoki uzvanici, pa tako i predstavnici grada i županije, na čelu s gradonačelnicom i zamjenikom župana. Vjerujem da gužva na parkiralištu i veliki broj sugrađana koje ste susreli sad dok smo malo kratko obišli novo uređeni prostor Peveca svjedoči da je ovo upravo nedostajalo građanima Siska i da će popuniti jedan dio asortimana proizvoda koji nam je nedostajao. Naravno da ovo puno znači za grad Sisak i za Sisačko-moslavačku županiju. Svako radno mjesto nam osobito jako znači i osobito nas raduje 40 novih radnih mjesta. Novi centar razveselio je mnoge Sišćanke i Sišćane. Kažu da je baš to nedostajalo ovom gradu. Mogu reći da je posebno to onaj cilj što je i to je Sisku baš treba. To slovce baš je potrebna Pevec, ovakva trgovina koja je pristupačna. Razloga za veselje je mnogo. Od nasmijanih lica, kupaca, zaposlenika, pa sve do članova uprave Peveca, koja je u godinu dana poslovanja napravila puno toga. Ja sam jako zadovoljan. Napravili smo čudo za ovih godinu dana. Mislim da smo riješili najveće probleme firme. Mislim da smo firmu stavili na zdrave noge. Krenuli smo od dosta jedne teške situacije sa puno kosura iz ormara. Parkirališna mjesta popunjena, košare pune proizvoda. Pokazatelji su da nova uprava Peveca niže sjajne poslovne rezultate. Krajem studenog očekuju novo proširenje otvaranjem još jednog prodajnog centra u Čakovcu, četvrtog velikog centra ove godine.